Kolega Bunjac, u svom izlaganju kazali ste da je politika Europske unije politika podilaženja bankama i korporacijama. Pitali ste Vladu moramo li biti predvodnici u sluganstvu i u provođenju te politike. I kazali ste da je europska politika suprotna interesima hrvatskih građana. E pa sad gledajte, i vi i ja možemo biti 100 puta opozicija u ovom Saboru. Spomenuli ste i sami, hrvatski građani su izašli na referendum i odlučili o tome žele li Hrvatsku u Europskoj uniji ili ne. 35% je bilo protiv, ali ne zaboravimo 65% je bilo za. Prema tome, mi možemo Vladu kritizirati da li je na najbolji način iskoristila članstvo za dobrobit hrvatskog naroda i hrvatskih građana. Možemo ju kritizirati za takve stvari ili da li je učinkovito i kvalitetno zastupala naše interese u oblikovanju zajedničkih europskih politika. Ja sam spreman sudjelovati u takvoj diskusiji, ali ne možemo prozivati Vladu zato što je Hrvatska u Europskoj uniji jer je dužna voljom građana provoditi europsku politiku i zastupati ove građane u svim institucijama i svim organima donošenja odluke Europske unije. Oko toga smo imali konsenzus u Saboru, to je rekao gospodin Bačić. Dakle, SDP stoji uz taj konsenzus i dosljedno ćemo nastaviti poštivati takvu politiku i volju građana izraženu na referendumu dok se ona ne promijeni na isti način. Hvala lijepo.